Ok, dakle, ova pilana je tu od pamti vijeka, tako da se mogli reći. Bila je već posavnula, a onda se vi uvedili u smješavanje. Kako ti je zdravo, taj i početci? Pilana je tu dugo godina, međutim ne ovako. Dakle, radilo se o jednoj pilani koja je sve do tamo negdje 80-ih godina bila relativno moderna i radila za jednu drvnu industriju koja naravno 90-ih kao i veliki broj firmi posrnula i propala. Dakle, tu je nekad davno radilo 800-tinjak ljudi, međutim tehnološki je bila zastarjela i naravno da se nije mogla nositi sa novim uvjetima i novim tržištem. Grad Vrbovsko je tada tu pilanu kupio u stečaju od Trgovačkog suda i doveo investitora koji je uložio gotovo 500 milijuna kuna. Tijekom 8 godina uvijek sam volio biti pred ovim kamerama jer se gradilo veliki niz hala, pogona, ulagalo se puno, otvorilo se 200 radnih mjesta, dakle izgradio se jedan među najmodernijim pogonima u Hrvatskoj. Ali ne radi. Evo, danas smo došli do toga da plaća nije ljudima isplaćena 4 mjeseca, kredit je vlasniku bio odobren tijekom 2018. godine od HBOR-a, koliko ja imam informacije, dakle odobren kredit, i on je krenuo u rušenje one stare pilane, izgradnju nove, i od tada je sve zastalo. Evo, do danas su ljudi radili, smatram da ona 3 mjeseca koliko je Vlada Republike Hrvatske osigurala plaće za radnike, su također znatno pomogla, međutim, ovi 4 mjeseca plaće nema za radnike, što je nedopustivo. Dakle, radnici su trebali dobiti plaću, oni imaju za podmirenje, dakle, svih svojih životnih potreba, kao i mi svi drugi. Ja razumijem što to znači ukoliko plaće nije bilo 4 mjeseca. Znamo svi što bi se i nama drugima događalo. Pa jasno, to je baš ona jedna grozna situacija. Da se vi čujete s vlasnikom. Zašto on nije izašao pred radnike? Pa gledajte, meni je teško reći zašto vlasnik nije izašao pred radnike, međutim moram reći da je vlasnik svih ovih godina bio iznimno korektan, ne samo prema radnicima, nego i prema svima drugima kooperantima, i nikada tijekom 8 godina nisam čuo da je nekome ostao dužan, da je nekoga prevario. Radi se o jednom čovjeku koji je sa dobrim namjerama došao tu, nekad se u poslovnim urlukama i proizvodnim procesima događaju neke stvari koje su možda nepremostive i koje dovode do ovoga, ali nikada neću opravdavati neisplatu plaću radnicima, ali sigurno treba vidjeti zbog čega je do ovo došlo. Ako je kredit, kao što je meni vlasnik rekao, bio odobren 2018. godine, dakle odobreni kredit do danas nije realiziran, onda zaista treba vidjeti o čemu se tu radi. O, dobro, kako to znači odobren je, a on kaže da mu nije sjeo novac na račun, ili? Ali gledajte, to ja ne mogu komentirati. Dakle, na odobreni kredit on je krenuo u rušenje i rekonstrukciju pilane. Dakle, ako novac nije sjeo na račun, nije mogao dalje izvršavati svoje obveze, bilo prema izvođačima radova, prema radnicima i tako dalje. Ono što on meni rekao da od 2018. godine, kad je proizvodnja praktički stala u punom kapacitetu. Ne radi se tu o proizvodnji za 30 ili 50 ljudi. Dakle, ovo je kapacitirana tvornica za 200 ljudi. Dakle, ona ne radi već tako od 2018. godine, a on je sve do nedugo isplaćivao plaće, na čemu je meni rekao osobno da je već tu potrošio više od 50 milijuna kuna. Dobro. Vi ste kao grad priskočili u pomoć, davali ste nekakve bonove, čak ste išli u rebalans proračuna. Ma gledajte, mi smo još početkom ove pandemije, korone, mi smo napravili jedan projekat sadnje krumpira, kupili smo sjemenski krumpir za sve građane u Vrbovskom, također smo taj krumpir podijelili gratis ljudima sa umjetnim gnojivom i prihranom, tako da se javilo više od 800 ljudi za sadnju krumpira. Također smo i na jednom projektu našem gradskom na 3 hektara posadili 6 tona krumpira koji je upravo u tijeku vađenje i dobit ćemo više od 100 tona. Također smo tada planirali i ovo što se sada događa, da ljudima možemo pomoći sa bonovima, dakle za prehranu, pomoć u plaćanju stanovanja i tako dalje. Međutim, sve je to malo, znate, nije to novac koji može spasiti te ljude, to je neka dobra volja i pomoć grada koji je zbog toga, razumijevajući te probleme, uletio, međutim, nije to ono što može spasiti ove radnike. I ono što apeliram na sve odgovorne, da se vrlo brzo počnu iznalaziti rješenja za ovaj pogon, koji je važan ne samo za grad Vrbovsko i ovu županiju, nego za cijelu Republiku Hrvatsku.
Jel se osjećate nekako izigrano ili suodgovorno što je došlo do ove situacije? Mislim, ipak ste vi našli investitora, sve je bilo divno, krasno, a onda odjednom stani panika. Pa gledajte, teško je se ja mogu osjećati suodgovoran. Ja ću uvijek biti ponosan na to što sam našao investitora, što smo mi kupili kao grad, dakle onu staru pilanu i drvnu industriju, doveli investitora koji uložio toliko novaca, dakle radi se o pogonu koji sutra može početi raditi kad se izgradi nova pilana. Prema tome, fali novaca za dovršenje investicije. Taj novac je bio odobren. Zašto nije sjeo vlasniku na račun, ja to mogu teško o tome komentirati. A kad se izgradila druga njegova tvrtka za proizvodnju električne energije? Dakle, to je sve u tih 8 godina u kojima ja mogu reći da je ta tvrtka funkcionirala, ponavljam, besprijekorno, bez obveza prema bilo kome, a spreman pomoći, dakle, uvijek i lokalnoj samoupravi, ali koliko znam i ljudima koji ovdje rade. Ali dobro, mislim, bio je plan da će on modernizirati, imamo mi u arhivi isto izjave da će se pilana modernizirati, jel? Da. Sve je išlo prema tome, ali onda se izgradio dio koji proizvodi električnu energiju. Mislim, možda je krivo usmjerena investicija. Nema pilane, kako ćeš proizvoditi električnu energiju? Gledajte, mislim da krivo nije usmjerena investicija, taj pogon kogeneracije za proizvodnju energije na biomasu, upravo je ta biomasa, dakle ono što otpada od pilana i drvne industrije i služi, dakle između ostaloga, kao pogonsko gorivo za proizvodnju energije u takvim kogeneracijskim pogonima. A pilane nema. A nema, ali gledajte... Zar nije trebala prvo ići pilana, pa onda idemo rješavati otpad, gledajte, i još dodatnu zaradu imamo proizvodnjom električne pilana, koliko ja znam, energije. Ima svoj projekat. Pilana ima narudžbu svih strojeva koji čekaju u Njemačkoj i dakle sve je to trebalo platiti odobrenim kreditom. Ja ponavljam ono što je meni vlasnik rekao. Dakle, ako on mene prevario, onda varam i ja vas. Dakle, odobrenim kreditom koji nije realiziran. Okay. Dobro, i sad to ovako stoji. I radnici dolaze svaki dan i... Gledajte, nažalost to stoji i ja mislim da će se ipak nešto dogoditi, da će to pokrenuti se. To je prevelika investicija i preozbiljan projekat koji, osim onog pogona kogeneracije koju ste spomenuli, ima u planu izgradnje još i tvornicu lijepljenih ploča, ali isto tako i tvornicu peleta. Sve bi se to trebalo dogoditi u ovom krugu. Moram vam reći da je vlasnik obeštetio sve ljude koji su tu imali imovinu, otkupio njihove kuće. Dakle, čovjek koji nikom nije ostao dužan, ja ne mogu, dakle, iz ovoga svega što je do sada bilo reći bilo što negativno, osim što je nedopustivo da ovi radnici nemaju plaće i da ovaj pogon stoji zatvoren.